Želimo se osvrnuti na produkciju, ovogodišnju produkciju jabuka od 75.000 tona u Hrvatskoj, koja je više nego u samodostatnosti. I drugu godinu nama više nikakve mjere proizvođačima voća pomoći ne mogu u ostvarivanju negativnog financijskog rezultata i ove godine. Prošlu godinu smo ostvarili negativan financijski saldo jer je bila previše hiperprodukcija voća zbog dobre godine, to ste saznali, i zbog nemogućnosti uskladištenja robe na način. Mi imamo trenutno u Hrvatskoj samo 40 do 45 tisuća tona hladnjača u Hrvatskoj, a produkcija jabuka je lani bila 100 tisuća tona, ove godine 75. Jasno vam je da je 30 tisuća tona prošle godine voća i povrća u Hrvatskoj propalo zbog nepostojanja skladišnih kapaciteta. I to smo nekako pregrmili, ali ovu situaciju od ove godine ne možemo. Definitivno će ovo biti raspad sustava. Na dnevnoj bazi stižu ponude sa dampinškim cijenama voća i ako se nešto ne učini, a šta učiniti, mi nismo zato stručnjaci, mi samo izražavamo svoje nezadovoljstvo i vidimo da postoji način i postoje mjere, postoje proizvođači u EU koji puno neko više vodi o njima brigu. Trenutno u svim regijama koje su slične našima, koje su pretežito poljoprivredne regije, je opsadno stanje i uzbuna. Od načelnika općina, župana, saborskih zastupnika, parlamenata, do nacionalne razine. Svi su uključeni u situaciju kako riješiti problem viška prehrambenih proizvoda u EU, a da to ne dođe, a da sve to skupa ne uruši sustav. Sustav će se urušiti ako ja ne mogu svoju jabuku prodati ni po cijeni po kojoj sam je proizveo. Mi proizvodimo, trenutno je proizvođačka cijena kunu do kunu 25, mi trenutno jabuku za te novce prodati nikom ne možemo. A situacija bit će još i gora, sa ostalim povrtlarskim kulturama na dnevnoj bazi stižu sve veće cijene dampinške ponude koje mi ne možemo ništa učiniti, ali može politika, neko može. Imamo samo primjera da postoje suptilnije metode pomoći proizvođačima, svaka regija već prilagođava sebi situaciju, svaka regija ima način kako pomoći one proizvodnji koju želi održati, koju želi proglasiti strateškom i koja je važna. Mi želimo da se i država naša uključi u takvu situaciju, ne samo država, već i cijela i lokalna uprava i samouprava, svi skupa da pokušamo razmišljati na način kao što razmišljaju Italijani, koji apsolutno ne dozvoljavaju da jedna roba koja nije sa njihovog područja proizvedena bude plasirana u nekakve sustave koje oni financiraju. Kao primjer, škole, studentske mjeseze, vrtiće, veleučilišta i tako dalje. Sve gdje postoji i oni imaju sustav javne nabave. Kako se oni uspjeli da, nezamislivo da je u jednom vrtiću ili srednjoj školi u Rimu, da se jede voće i povrće koje nije iz te regije. Kako se oni to uspjeli u sustavu robne, u javne nabave, i oni su država kao i mi, mi to ne znamo. Mi samo znamo da postoji strašno veliko preferiranje domaćih proizvođača i u sklopu ruralnog razvoja koje smo mi prihvatili, usvojili, Hrvatska usvojila, postoje razvoj lokalnog tržišta, postoji razvoj kratkih lanaca nabave, koje ne znamo šta su, niko ne zna šta je to. Mi imamo odgovor, imamo, jer imamo partnere naše u Italiji, u Nizozemskoj, u Mađarskoj, u Španjolskoj, koji znaju šta je to, oni su i osmislili, a to je podržavanje lokalne proizvodnje. Vjerujte, nikad neću tražiti od javnosti i od vas da pojedete jabuku koja je proizvedena u Slavoniji i da je kupite, ako je ona skuplja od one koja je kupljena u Italiji. Ništa. Samo tražimo od vas, pokušajmo svi skupo utjecati na svijest naše javnosti i ljudi, da pokušamo cijeniti više naš proizvod. Možemo odgovorno tvrditi i tražiti od vas, koristite naše voće i povrće. Cijenovno je, sigurno smo u konkurentnim s ostalim proizvođačima. Možemo samo tvrditi da je puno zdravije, jer mi imamo 15 zaštita herbicidima, fungicidima, oni imaju 20-25. To i nije nezdravo voće, ali možemo tvrditi da je naše voće apsolutno zdravije od njihovog. Spravno to možemo utvrditi, sve relevantne institucije to mogu potvrditi. Mi s ovom prilikom samo želimo još poslati poruku da postoje modeli, ako se promijeni naša percepcija u cijeloj priči o poljoprivredi, ako postoji želja politike, postoje modeli da se pomogne poljoprivredi da ne propadne. Nikako da nijedan ministar sagleda ili progleda da sva roba koja se plasira od prehrambenih proizvoda na tržište Republike Hrvatske ima skrivene potpore. Skrivene potpore i na taj način uništava hrvatsku proizvodnju hrane.
Mi smo pozvali ministra da sukladno ugovoru o pristupanju Hrvatske Europskoj uniji aktivira članak 37. Tim člankom možemo osigurati zaštitu hrvatskog tržišta za prehrambene proizvode i time stvoriti novu šansu vlastitoj proizvodnji, a koristeći sredstva Europske unije koja su na raspolaganju. Narodski da imamo i ovce i novce. Međutim, naš ministar ne prepoznaje potrebu, mogućnosti, njegovu obavezu ili jednostavno to ne želi. Sve se više potvrđuju navodi i činjenice da nijedna hrvatska vlada nije htjela zaštititi hrvatsko tržište. Iz razloga što bi time štitila strani kapital ili neke uvoznike hrane koji narušavaju one temeljne činjenice, postulate jedne normalne proizvodnje po pravilima struke. Zato, evo, iskoristimo i ovu prigodu, upravo kada su se proizvođači podigli, da ukažu da više se ne mogu boriti sa stranim uvoznicima, sa lošom kvalitetom, poticano od strane ministarstva i hrvatske vlade, da javnost izrazi onda svoj revolt prema takvom jednom proizvodu.